Mislave, mijenjaju se stope poreza na dohodak. Koliko? Do sada smo imali tri stope poreza na dohodak, tri stope koje su se obračunavale na plaće za hrvatske radnike, a one su iznosile u ovom našem hrvatskom slučaju primjerice 12, 25 i 40%. Novi ministar financija, nova vlada ima nove planove. Neće biti više stope od 12%, nego na plaću do 3800 kuna neće se plaćati porez. Na pla plaću do 17500 kuna plaćat će se porez od 24%, a na plaću iznad 17501 kune porez od 36%. I imat ćemo buduće dve stope, kažu u vladi, bit će jednostavnije, praktičnije, funkcionalnije. Imaš i neke primjere koliko bi i kome plaće trebale rasti? Promjena ovisi prije svega gdje tko ko živi, u kom gradu. Neki gradovi nemaju prirez, neki imaju velike prireze, neko je samac, neko ima jedno, dvoje, troje djece. U ministarstvu su 60 simulacija napravili. Mi ćemo vam probati pokazati neke od mogućih rastava plaća u hrvatskim primjerima. Pogledajmo na primjer u ovom slučaju samac koji ima plaću od 5022 kune. Dobit će, ako prođe porezna reforma, 34 kune veću plaću. Majka koja uzdržava dvoje djece ima plaću od 7681 kunu, dobila bi sljedeći mjesec 318 kuna veću plaću. Otac koji uzdržava dijete ima plaću od 10.052 kune, imao bi veću plaću sljedećeg mjeseca 213 kuna ili majka koja uzdržava jedno dijete sa plaćom od 16.031 kunom, sljedeći mjesec kada bi takva porezna reforma prošla imala bi 10.020 kuna. No, ne ja kažem, to ovisi od grada do grada i od mnogih situacija u svakom dijelu Hrvatske. Mislove, je država od PDV-a prikupi 43 milijarde kuna, no stope PDV-a se također mijenjaju koliko? Da, to je zapravo zlatna koka svakom ministru financija i to svi kažu da se ne dira, pogotovo da se ne, ne narušava previše sustav, no ministar Marić je krenuo i tu vrlo radikalno što se tiče PDV-a. Pogledajmo što je on naumio što se tiče PDV-a od sljedeće godine. Stopje su od 5%, 13% i 25%. Pogledajmo što će biti u ovoj stopi od 5%. I dalje najjeftinije ćemo plaćati kruh i mlijeko, lijekove i medicinsku opremu, novine i znanstveni časopisi po 5% po 13% posto plaćat ćemo usluge smještaja u hotelu tjedne novine ulje i masti sjedelice za automobile dječju hranu po 13% posto također ćemo plaćati isporuku vode ulaznice za koncerte ili kino ulaznice električna energija će biti 13% posto plaćanje prikupljanje komunalnog otpada također trinaest posto po 13% plaća će se isporuka urnite, isporuka ljesova. Za 13% poljoprivrednici jako dobro prolaze, jer im se plaćaju sadnice, sjeme, pesticidi, gnojiva i sav repromaterijal za poljoprivredu plaća će 13%. No, dolazimo do 25% i tu su gubitnici, kao što vidite, i svaki dan se bune i protestiraju da će zapravo najviše izgubiti, da će biti otpuštanja, prehrana u hotelima, hrana i pića u gostiteljstvu te isporuka šećera.

Most se pobunio, ministar Marić se morao popustiti i sve će 2018. biti kao što je i 2017. 25%, 13% i 5%. Ništa se neće promijeniti jer je most u ovom slučaju bio jači. Vislave, hvala ti na ovoj analizi. Možda.